sine, vrijeme je da upoznat moju djevojku. Bok, ja sam Esmeralda. Ma začepi više, da ispriča ljudima kako sam te šarmirao. E, ovako je bilo. Kakav muškarac. Ajde, dragi, ispričaj ljudima kako je bilo na prvom dejtu. E, ovako je bilo. Reci ljudima kako sam te iznenadio za rođendan. Ja to nikad neću zaboraviti. Ljubav moja. Živote moj. Sretan ti rođendan. Bome smo mi uživali na medenom mjesecu. Guraj ljubavi, guraj, gaz, gaz. Pa ljubav moja lijepa, ide li to? Puši ljubavi, puši. Sad ću ja tebe malo. Pa duša moja, kako joj lijepo klisma. Ajme meni, kakav sam buket dobila za Valentinovo. Kako sam je oborio s nogu. Duša moja, kako je pala. A kako me je tek ostavio bez daha? Esmeralda ljubavi, pa vrijeme je da pokažemo ljudima našu ljubav i naš poljubac. Stani, ugasi kameru. Holo, ženska glavo, pa dao sam ti 100 eura da mi glumiš djevojku. Šta je sad problem? Pa kako da te poljubim, smradu jedan, pogledaj na šta ličiš. Koda da si iz septičke jame izašao, smrdiš. Šrek je ljepši od tebe, ma za milione te ne bi dala poljubac. Pa vraćaj mi pare dok te nisam sasjeko, luđakinjo jedna! Priprati se na moj kanal, da probam! Zaprate na Instagram ovu moju lijepu ljepoticu.